Lijep pozdrav svima i dobrodošli. Prvo hvala na pozivu u Makedoniju da podijelimo naša iskustva iz Hrvatske, kao što je to veleposlanica Bažić rekla, s vama ovdje u Makedoniji. Dakle, ja zahvaljujem i civilu na pozivu, zahvaljujem i Ministarstvu vanjskih poslova i Ministarstvu vanjskih i europskih poslova Republike Hrvatske što je dala potporu jednom ovakvom projektu. Također, koristit ću priliku, vidio sam tu naše prijatelje i kolege iz udruge Most, s kojima je GONG također surađivao, evo i njih pozdravljam. Zašto smo mi danas u biti ovdje? Republika Hrvatska je prošla različita iskustva u svom pristupnom procesu u Europskoj uniji, ali ne samo u Europskoj uniji, nego tom htjenju, toj volji, da dosegnemo vrlo visoke demokratske standarde u svim područjima. I bilo bi šteta stvarno da Hrvatska ne dijeli ta svoja iskustva s drugim zemljama, a posebice zemljama u regiji, jer mislim da je interes Republike Hrvatske, ali i drugih zemalja, da imamo demokratski razvijene zemlje regije, kako bismo bili donekle na sličnim istim razinama i kako bismo mogli surađivati. Isto tako, ta razmjena iskustva je važna kako druge zemlje možda ne bi pravile iste greške kao što je radila Republika Hrvatska. I u tom smislu je evo važno da je Ministarstvo vanjskih i europskih poslova prepoznalo važnost dijeljenja naših iskustava sa drugim zemljama i drugim organizacijama i tu je dakle to formiranje centra izvrsnosti u okviru ministarstva. Ja se nadam, evo sutra, ako možda dođe neka druga vlada, da se taj centar izvrsnosti neće ukinuti i da će on nastaviti dalje s radom. Ja ću vam danas govoriti naime o kako doći do slobodnih izbora. U zemljama gdje imate slobodne izbore i gdje imamo visoke standarde, to se uzima zdravo za gotovo praktički. Imamo slobodne izbore, nitko ne krade, nema potrebe za promatranjem, međutim, izborni proces stalno se treba unapređivati. Ja sam bio na promatranju izbora na Floridi u Sjedinjenim Američkim Državama 2012. godine, ako se dobro sjećam, da, gdje, dakle, jedna zrela, stara demokracija itekako ima prostora za napredak u izbornom procesu. A onda da ne govorimo za jednu Hrvatsku i Makedoniju. I u tom smislu, dakle, nekako taj izborni proces treba stalno zalijevati kao i demokraciju. Dakle, to su krhke biljke. Preko noći možete doći, dakle, sniziti te dosegnute standarde, ako smo ih uopće dosegnuli. Ali mislim da jesmo, ima tu uvijek prostora za napredak. Ja ću vam sada ukratko samo, evo kolegica Aleksandra već spomenula nekakve međunarodne dokumente, međunarodne standarde, ali evo, dakle, ja tu sam izdvojio opću deklaraciju UN-a o ljudskim pravima, dakle, koja govori o slobodnim, poštenim izborima, pa imamo OSS-ov dokument iz Kopenhagena, dakle, 90. godine, kodeks dobre prakse Venecijanske komisije Vijeća Europe, koji govori, dakle, itekako detaljno kakvi izbori trebaju biti. Naravno, OSS i ODIHR-ove misije, IDEA institut koji daje, dakle, vrlo dobru stručnu analizu. Ne smijemo zaboraviti NDI, američki Carter centar. Dakle, ima tu niz drugih institucija koje ja sad tu nisam naveo. Pokušat ću vam pokazati kako smo mi u Hrvatskoj ostvarili određeni napredak u izbornom procesu, dakle, i kvaliteti izbornog zakonodavstva. To uopće nije bilo lako. Dakle, ja sam u GONG-u od 2001. godine. Dakle, radio sam u okruženju različitih vlada koje su imale ili nisu imale razumijevanja za izborni proces. I vidjet ćete da to nije bilo lako i to se ne događa preko noći. Treba vam puno upornosti, živaca, strpljenja, traženja saveznika, potpore drugih dionika kako biste dobili nekakve rezultate na kraju. Evo, recimo, 97. godine kada je GONG osnovan, GONG-u nije bilo dozvoljeno promatrati izbore na biračkim mjestima. GONG-ovi promatrači su bili potjerani s biračkih mjesta. Zašto? Zato što u zakonodavstvu nije bilo dozvoljeno nestranačko promatranje izbora. Zašto sam spomenuo ove međunarodne standarde i dokumente? Zato što je GONG tada iskoristio upravo tu pravnu snagu,
dakle, pravne argumente, mi smo zajedno sa tadašnjim HHO-om, dakle, sadašnji HHO, nažalost, u Hrvatskoj nije isti kao onaj prije, to je isto dio političkog okruženja, da sad ne ulazimo u to. Dakle, mi smo se obratili Ustavnom sudu i tražili smo ocjenu ustavnosti tadašnjih izbornih zakona. Jer smo smatrali, dakle, da nestranačko promatranje izbora mora biti dozvoljeno. I tada je Ustavni sud, naravno mi smo koristili sve ove argumente, Ustavni sud je donio odluku gdje se kaže da se mora unijeti u zakonodavstvo nestranačko promatranje izbora. I mi smo nakon tog, kroz jedan narandžasti amandman, kako smo ga mi nazvali, uspjeli smo preko određenih saborskih zastupnika izmijeniti izborni zakon i unijeti nestranačko promatranje izbora. To je bila, dakle, akcija u 28 hrvatskih gradova, skupljali smo potpise, tražili smo javnu potporu i na kraju smo došli, postigli smo taj nekakav napredak od samog početka. S čim se sve Hrvatska suočavala zadnjih 15 godina? Dakle, imali smo probleme s popisima birača, glasanje mrtvih, dakle, ne u pojedini slučajevi glasanja mrtvih u Bosni i Hercegovini prvenstveno, glasanje mrtvih pod navodnike, naravno. Bilo je problema s financiranjem izbornih kampanja, sa financiranjem stranaka. Mi smo, recimo, 2007. godine proglasili izbore u Hrvatskoj, parlamentarne izbore, netransparentnima. Javno smo rekli i upozoravali da tadašnji, dakle, premijer, dakle, i kandidat HDZ-a, gospodin Sanader, dakle, i HDZ, su imali netransparentno financiranje. Dakle, to nisu bile sitnice, pa sad, evo, kao oni su tamo prekršili neka pravila. To su bili veliki, veliki slučajevi zloupotrebe javnog novca i na kraju se pokazalo, nažalost, da smo bili u pravu, jer vidjeli se kako je sve završilo, mislim da pratite situaciju, da je bivši premijer danas u pritvoru upravo zbog tog slučaja između ostalog. Dakle, to nisu dobre stvari za jednu zemlju. Ja se nadam da smo mi nešto naučili i upravo na tragu tog smo, recimo, donijeli zakon o financiranju stranaka izbornih kampanja, koji je, ja mogu slobodno reći, jedan najbolji danas u Europi. I ako vi budete radili nešto tako, može vam biti dobra podloga za donošenje vašeg zakona. I bilo je tu, dakle, i kolegica Aleksandra je dobro spomenula zakon o državnom izbornom povjerenstvu. Evo ovdje samo za ilustraciju, dakle, ti skandali iz 2005. kada smo mi utvrdili glasanje mrtvih, dakle, tu smo, evo, nažalost, kolegice i ja, i evo, dakle, taj jedan slučaj glasanja, dakle, gdje je gospođa preminula 2000. ali se utvrdilo da je netko umjesto nje glasao 2005. to je bila je u popisu birača. Danas takvi slučajevi u Hrvatskoj nisu mogući, zato što smo izmijenili zakon. Dakle, evo, samo, dakle, za ilustraciju kako se to događalo. Mi tu, naravno, imamo i odredbe o kaznenim djelima u izbornom procesu, međutim, ja vas sad ne bih htio o tom puno gnjaviti. Ono što mi je bitno je da stavimo naglasak kako doći do slobodnih izbora. Mi možemo promijeniti izborno zakonodavstvo, možemo uspostaviti sve potrebne institucije, ali ako mi nemamo adekvatno političko okruženje, ako nemamo razvijene demokratske standarde u drugim područjima, mislim da od slobodnih izbora, nažalost, ništa. Dakle, vidite koliko smo se mi borili da dobijemo taj okvir normativni, dakle, da imamo tu arhitekturu političkog sustava, ali to i dalje nije dovoljno. To je samo jedna bazična točka, dakle, polazište kako bismo mogli graditi slobodne i poštene izbore, dakle, u pravoj demokratskoj atmosferi, gdje se birač neće osjećati strah hoće li izići na izbore, neće li izići na izbore, dakle, moje pravo da ne iziđem na izbore. Hoću li glasati za nekog, neću glasati, da mene nitko ne smije tjerati da dođem na izborni skup određene stranke. Moje pravo da ne odem i da odem. Dakle, to su stvari koje bi trebali biti normalne. Danas u Hrvatskoj, na sreću, mi nemamo puno takvih slučajeva, osim na lokalnim izborima, kada su malo veće tenzije, postoje takvi slučajevi. Dakle, mora postojati jasna politička volja za sustavnim uređenjem izbornog zakonodavstva. Ako tog nema, onda ništa od toga. Dakle, izborno zakonodavstvo kao takvo, ono nije politički potentno. Dakle, to nije mjera hoćete li vi podijeliti socijalnu pomoć ili nešto. Dakle, to nije toliko politički popularno, osim kad se dogode ovi skandali. Zato morate pritiskati vlast da promijene unaprijede izborno zakonodavstvo. I zato sam ja tu stavio, dakle, pritisak domaće zainteresirane javnosti, udruga i stručnjaka.
kad kažemo o udrugama, Golgu je bilo teško da sami pokrenemo promjene. Zato smo se udruživali i gradili platforme s drugim udrugama. I onda kada se udružite s drugim udrugama, onda ste jači. Ozbiljnije vas shvaćaju. Naravno, vi ne možete zagovarati promjene izbornog zakona ako ne nudite konkretna rješenja. Dakle, vi morate dakle, se educirati, morate gledati komparativnu praksu i na osnovu tog predlagati određene promjene i određene rješenja. Zagovarati, boriti se bilo kroz parlamentarnu proceduru, bilo kroz lobiranja sa zastupnicima u ministarstvu, ali ako to ne ide, onda idete na ulicu. Na ulicu ne mislim sada rušiti, ali primjerice, mi smo dočekali predsjednika vlade ispred sabora, dali mu naše materijale i na kraju smo uspjeli ostvariti recimo izmjenu izbornog zakona. Dakle, nije to bilo presudno što smo mi njega dočekali ispred, ali to je bila jedna od sredstva pritiska. I dakle, tu je onda važno da udruge u Makedoniji zajedno surađuju, razmjenjuju svoja iskustva, da svatko pogleda gdje je najjači i da onda udruže te zajedničke snage kako bi mogli napraviti pritisak prema vladajućima kojima je možda izborno zakonodavstvo zadnja rupa na sviralu bila, ali evo vidim sad da nije, dakle da je to postala jedna glavna tema i dobro je da se o tom sad raspravlja i da su možda na vidiku neka rješenja u okviru ove pregovaračke skupine, ako smo dobro bili upoznati. Nadalje, važna je uloga Europske unije. Ja sam tu posebno izdvojio Europsku uniju i međunarodnu zajednicu. Dakle, GONG-u je u Hrvatskoj bilo od velike pomoći suradnja sa delegacijom Europske komisije u to vrijeme, sa ambasadama Sjedinjenih Američkih Država, Nizozemske, Velike Britanije, gdje smo uz pomoć njih radili dodatne pritiske. I to je bilo, dakle, vrlo korisno i evo ovom prilikom im zahvaljujem. Ja se nadam da i u Makedoniji međunarodna zajednica će odigrati ili već odigrava važnu ulogu da bude na neki način jedan od zagovaračkih saveznika u izmjeni i unapređenju izbornog zakonodavstva, ali podizanju demokratskih standarda u drugim područjima u Makedoniji. Zato je dakle tu važno imati jednog dobrog sugovornika koji vam može pomoći u zagovaranju. U Hrvatskoj više nemamo tu polugu zagovaračku, ali se snalazimo na neke druge stvari. Vi na sreću u Makedoniji imate još to, pa treba iskoristiti. Ja se stvarno nadam evo, da međunarodna zajednica, jednostavno govoreći, prepoznaje probleme i vidi važnu ulogu organizacija civilnog društva i da im pomaže kako bi stvarno dosegli neke demokratske standarde. Isto tako je važno da svaka država poštiva one preuzete međunarodne obaveze. Ako smo potpisali nekakav međunarodni ugovor, neke međunarodne dokumente, onda trebamo se držati kao država tih standarda. I upravo je uloga i domaće javnosti i međunarodne javnosti da propituje da li država ispunjava te standarde. Važno je isto tako ako gledamo sa strane građana da su građani osviješteni, da budu aktivni građani, a ne podanici kako mi nekad se volimo našaliti u Hrvatskoj. Dakle, morate se boriti za svoja prava i biti na neki način korektiv vlasti uz naravno samoorganiziranje i argumentaciju, dakle da u biti upozoravate argumentirano na one slabe točke i onda će naučiti i institucije će nešto naučiti i vi ćete nešto naučiti, na taj način ćete jačati institucije. Dakle, važno nam je u svakoj zemlji da imamo stabilne institucije. Dakle, to je važno, depolitizirane, tako da onda je odgovornost i organizacija civilnog društva na tom tragu. Dakle, kad sam spomenuo Europsku uniju, u Hrvatskoj izborno zakonodavstvo kao takvo nije bilo uvjet za zatvaranje poglavlja pravosuđa. Ja mislim da u Makedoniji isto tako izborno zakonodavstvo nije jedan od uvjeta, ali mi ne smijemo zaboraviti, ja mislim da Europska unija to ne zaboravlja, da ima niz drugih kotačića, dakle u tom stroju, koji su važni za izborno zakonodavstvo. Primjerice, kod prigovora i žalbi vi morate imati neovisno sudstvo. Dakle, to nije, dakle, to je dio izbornog zakonodavstva, dio izbornog procesa. I dakle, vi ako nemate neovisno sudstvo, mislim, džaba vam super sređene stvari u izbornom procesu. Bojim se da zaštita izbornog prava onda neće biti na zadovoljavajućoj razini.
Isto tako, ako postoje slučajevi kupovine glasova, zastrašivanja birača, to su u Hrvatskoj kaznena djela. Ok, o tom se može govoriti, može GONG upozoravati na to, Most, Civil, ne znam, druge udruge. Ako vi nemate državno odvjetništvo koje će to procesuirati i kazniti one koji rade, pa makar bili vladajući, ništa od tog. Dakle, to su, da, nadzor financiranja, dakle, stvar korupcije. Vidjeli ste, dakle, 2007. je GONG upozoravao na te stvari, ali nije bilo procesuiranja. Tek kad je došla premijerka Kosor, krenulo je procesuiranje. Dakle, bez tih mehanizama, dakle, vidite kako je sve povezano s izbornim procesom. Dakle, svi ti kotačići moraju biti poštelani, da tako kažem, kako bi imali stvarno visoke standarde u izbornom procesu. Ne samo visoke, nego neke minimalne standarde. Da, i evo, dakle, GONG će i za novu vladu pripremiti jedan paket zahtjeva za unapređenje izbornog zakonodavstva, dakle, nikad stvar nije gotova. Ja se nadam da ćete vi ovdje u Makedoniji imati stvarno uspjeha oko uređenja izbornih zakona, oko postizanja da imate takvo primjerice državno izborno povjerenstvo koje neće biti politizirano, da imate neovisno pravosuđe, da imate tužiteljstvo, ne znam, ili državno odvjetništvo koje reagira na prijave i koje procesuira. Dakle, nema nedodirljivih, svi su pred zakonom moraju biti jednaki. I ono što je užasno važno, kažem užasno važno, dakle vrlo važno, je sloboda medija. Dakle, bez medija, bez slobode novinara, dakle, novinari i medije moramo razlikovati, nema velikog napretka. Dakle, GONG-u i organizacijama civilnog društva, novinari i mediji su bili veliki saveznik. Dakle, u interesu je Makedonije i njenih građana da, dakle, da sumiram, dakle, nije to samo da vi zadovoljavate ove međunarodne standarde i što vam kaže Europska unija. Ne, mi to sve radimo radi kvalitete, demokracije u našoj zemlji, dakle, u Hrvatskoj, u Makedoniji. Dakle, u korist građana Makedonije, ja mislim da je u svakoj zemlji važno da, mislim da građani imaju pravo na slobodne medije i slobodno novinarstvo. Počet ću od dvije riječi, nadzor i strah. Strah ne ide zajedno s demokracijom. Dakle, tamo gdje građani imaju strah, mislim da postoji jedan veliki problem u toj zemlji. I to se možemo zapitati zašto je to tako. S druge strane, nadzor, dakle, mi imamo nekakve institucije u svakoj zemlji i te institucije plaćaju građani, dakle, njihov rad. Mi očekujemo da te institucije rade određene poslove. Da nas obrazuju, da nam pružaju zdravstvenu zaštitu, da se brinu o obrani, financijama i tako dalje. Međutim, građani nisu sveci. Postoje građani koji krše zakone. Bilo da sam ja kao građanin ili političar ili saborski zastupnik. Za takve osobe postoje institucije, ako se vi prekršite zakon, da vas procesuiraju. I mi njih zato plaćamo. Ako nam premijer krade, mi plaćamo državno odvjetništvo da strpa da pokrene proces protiv našeg premijera i protiv mene ako ja kradem. Dakle, imamo institucije. Imamo, dakle, i nadzor. Dakle, ako ta institucija to ne radi, onda traje netko nadzirati. Uvijek ima netko iznad nekog. Međutim, nekad očito zakaže i taj nadzor. Dakle, to je institucionalni dio. Znači, očito imamo problema s institucijama. Ajmo dalje. To se sve događa u nekakvom javnom prostoru. Imamo medije koji trebaju na to upozoravati, novinare. Međutim, što je ako i to zakaže? I u Hrvatskoj isto bilo problema i dan danas imamo problema kad možda nekad novinari i mediji zakažu iz ovog i onog razloga. Dakle, sad sve govorimo o mehanizmima nadzora. Ok, onda imamo organizacije civilnog društva. Mislim, često se nama građani obraćaju kao da je GONG policajac. Dajte, ono, uhapsite ovog, pokrenite, evo vam dokumenti, pokrenite nešto. Ne, ljudi, mi smo udruga građana. Zato mi imamo institucije koje to trebaju raditi. I ajmo zajedno pritiskati institucije, jačati ih, da oni to mogu raditi, ohrabriti ih. Mislim, bilo je super kad je došla premijerka Kosor, kad je dala praktički određene ruke odvjetništvu da pokrene procese. I to je bilo super. Dakle, nekakav pritisak i sva ta negativna iskustva su urodila plodom. Što organizacije civilnog društva mogu raditi? Mislim, vi možete jedino galamiti, ali argumentirano.
Ja se sjećam, da ću vam jedan primjer kako smo mi to radili. Za vrijeme bivše HDZ-ove vlade, dakle nekada je bila Kosor, nego Sanader, mi smo primijetili da vlada na zatvorenim sjednicama iz proračunskih zaliha, dakle imate proračun iz zaliha za ne do Bog poplave, potres, mi smo primijetili da godišnje preko 100-200 milijuna vlada dijeli na zatvorenoj sjednici. Dakle, to vam je negdje oko 20 milijuna eura, recimo. Ok, čak vlada može dijeliti, ali koji su kriteriji? Zašto je to tajno? Da vidimo, ok, možda je to ok što ste vi dali, ne znam, nekoj udruzi ili Crvenom križu, ili ne znam, tamo nekim drugim skupinama. Ali ajmo vidjeti koji su kriteriji, da li je to neki javni natječaj, nešto. Dakle, onda kad smo mi to pokazali, što smo postigli? Vlada je, recimo, počela objavljivati dnevne redove zatvorenih sjednica. Do tad ništa nismo znali šta se tamo događa. Ok, ja isto razumijem da svaka vlada treba imati diskrecijski prostor da o nekim stvarima raspravlja. Ali ajmo bar vidjeti o čemu raspravljate. I recimo, tada je Sanaderova vlada počela objavljivati zatvorene sjednice redova. Dakle, to su tako, ja sam samo dajem primjere kako je možda malo načeti taj tvrdi orah, ako je već on tvrd. Ali da, mora postojati taj nadzor. I zašto sam bio spomenuo međunarodnu zajednicu? Naravno, međunarodna zajednica je heterogena, ali jednostavnije da govorimo. Dakle, ona u ovim zemljama ima važnu ulogu. I u Hrvatskoj imala, ima i ovdje i treba imati, dakle, da upravo upozorava na takve stvari. Mislim, ok, ako Hrvatska želi ući u Europsku uniju, ušla, i ako Makedonija, Srbija žele ući u Europsku uniju, e pa onda izvolite neke kriterije, usvojite kao što je Hrvatska usvojila. Dakle, nije bilo uopće lako, neki druge zemlje to usvoje. Ali im treba pomoći. Ali isto tako ne treba ostati slijep na neke stvari koje se događaju. I mislim da, možda ja grešim, ali kod nas, dakle, taj mentalitet dijela političkih elita koji je nekad zaglibio, itekako pazi što im kaže međunarodna zajednica. Dakle, mi dan danas u Hrvatskoj ne znamo zašto je bivši premijer dao ostavku, to je enigma. Neki špekuliraju da je to pritisak međunarodne zajednice, ja ne znam, to se i dalje ne zna. Ali, dakle, važan je taj nadzor sa svih mogućih strana. I onda je, dakle, ja izborni proces gledam samo kao jedan dio te cijele ukupne demokratske priče. Sve zemlje vrlo lako mogu doći u demokratsku krizu, vrlo lako. Hrvatska sutra može ono sve moguće standarde koje smo dosegnuli da ono da se srozaju. Vidite što se događa u Mađarskoj. Mađarska je članica Europske unije, a neke stvari koje se tamo događaju su ono neprihvatljive. Ja dakle govorim u ime GONG-a i ono samo da se razumijemo. Tako da, dakle, bitan je taj nadzor, bitna je građanska hrabrost. Ja isto shvaćam građane koji nemaju hrabrosti u nekim zemljama. Isto mogu razumjeti. Dakle, ali niz tih kotačića je bitno da se upregne i da se napravi nekakav pritisak kako bi se stvari popravljale. Ali strah je neprihvatljiv u bilo kojem obliku. Građani se ne smiju bojati. Ja znam u Hrvatskoj na nekim lokalnim izborima, u nekim sredinama, nama se građani javljaju da se boje. Zato što imaju lokalnog šerifa. Dakle, ne boje se od vlade ili ministarstva. Dakle, to u Hrvatskoj više nema. Mislim, kod nas ono, svašta se priča. Ali, vi ako imate lokalnog šerifa, opet kažem, imate super gradonačelnika i načelnika općina i župana, ali imate uvijek iznimke neki. I sad, on meni prijeti da ću ja izgubiti posao, da ću izgubiti koncesiju za terasu na plaži koju sam dobio. Dakle, takve neke stvari. To su biti prozaične stvari, ali su životne stvari. I, dakle, sustav mora funkcionirati, niste otrcana faza, ali, dakle, nadzor je bitan i taj strah ne smije biti. Naravno, mediji, civilno društvo, evo, valjda sam vam mogao malo. A zakoni su ono temelj, ovo što kaže profesor, dakle, čak i prije one nulte točke. Jedna od temeljnih prava, dakle političkih prava, je sloboda udruživanja. Dakle, ajmo krenuti od tog. U Hrvatskom, recimo, Ustavu je zagarantirana sloboda udruživanja, pa tako udruživanja građana da nestranački promatraju izbore. I mi smatramo, dakle, da je važno da što veći broj aktera u bilo kojoj zemlji, posebno građana, dakle, da se samo organizira i uključi u taj proces. Recimo, mi smo u GONG-u u Hrvatskoj imali neke određene izazove gdje se stalno očekivalo od GONG-a da promatra izbore. Kao, halo, mi imamo izbore, dajte nam 100 promatrača ovdje danas.
Mi mislim, ok, ali dobro je mislim da zovete GONG da mi promatramo izbore, ali mi ne želimo samo da mi promatramo izbore. Dakle, zašto bi samo GONG promatrao izbore? Mi želimo da što više udruga promatra izbore, ali pod određenim uvjetima. Dakle, da su ti promatrači educirani, da poštuju određene standarde, da ako iziđete u javnost i kažete mi hoćemo promatrati izbore, imamo educirane promatrače, sve ok, prvo što morate reći tko vas financira. Dakle, recite, dakle, to je minimum pristojnosti ako izlazite u javnost. Dakle, recite tko će vam financirati to vaše promatranje izbora. Dakle, to su nekakve minimalne higijenske mjere kad idete u javnost i bavite se nekakvim javnim poslom. Dakle, važna je to, ta edukacija promatrača. Ako kažete da ćete nestranački promatrati izbore, onda je važno dakle, da vas zanima taj čistoća izbornog postupka. Dakle, da znate što promatrate, kako izvještavate, jer to promatranje nestranačko je važno kako bi se prevenirale moguće manipulacije, kako bi se otkrile te manipulacije eventualno i kako bi građani imali povjerenje u izborni proces. Jer kad tamo ako vidite neke relevantne promatrače kao građanin, onda se možete nadati recimo da je sve ok na tom biračkom mjestu ili barem će se spriječiti možda ako neko nešto pokuša. Tu su važni i stranački promatrači, da ih ne zaboravimo. Oni često imaju vrlo dobru infrastrukturu, dakle mogu doći na dosta biračkih mjesta, iako to ne znači kvantitet i kvalitet u isto vrijeme, ali važno da i ti promatrači budu educirani. Važni su i međunarodni promatrači. E sad, dakle, ukoliko se u negdje pojave nekakve fiktivne udruge, ne znam, koje promatraju ili se bave nečim drugim, tu je javnost da propituje sve, i rad GONG-a i svih drugih udruga, da postavlja ova pitanja, tko vas financira, kako ste organizirani, da li demokratski djelujete, da li imate tijela, udruge, dakle, niz tih stvari koje se mogu propitati. Dakle, tu je javnost da prosuđuje i političare, i institucije, ali i udruge. Dakle, mi smo svi u javnom prostoru i svatko treba doći pod kritiku. Mi smo imali u Hrvatskoj jedan slučaj sa udrugom U ime obitelji, koja je počela promatrati izbore. Nas su zvali novinari, pitali, dobro, evo, sad su vam oni konkurencija. Mi smo rekli, ne, što više ljudi nek promatra, ali prvo ne kažu od koji financira. I nek kažu kako su educirali promatrače. Tako da je tu bilo određenih problema. I ono što je GONG napravio, mi smo svoje priručnike za promatranje, dakle taj nekakav know-how minimalni, objavili na naše internetske stranice. I dakle, kogod želi promatrati, može uzeti naše materijale, tu su i priručnici OSS-a na kraju, OSI-a na kraju krajeva, tako da što više promatrača to bolje, ali molim da ono, promatraju pod određenim uvjetima, da poštuju međunarodne dobre standarde promatranja i dakle tu ima niz materijala i ono, dobri primjera.